mi se sveo na zračne luke. Umjesto škole, privatna učiteljica. Ovo sam ja. Ne, sad ozbiljno. Živjela sam u Madridu do danas i sada se vraćam s ocem u Buenos Aires. Ko zna gdje ćemo biti za nekoliko mjeseci. Moj otac puno putuje, a moja mama više nije s nama. Posljednji poziv putnicima leta 595 za Buenos Aires. Ukrcaj putnika na izlazu. Malene nema već više od pola sata, trebala sam otići s njom. Nije bilo namjerno. Sada traži nešto s čime će to očistiti. Jasno shvaćam, gospodine Herman. Znate koliko su neoprezne djevojke njene dobi? To je zbog svih tih zabava i druženja. Znate li što sve stoji iza toga? Internet? Nije tako jednostavno, gospodine Herman. Nije internet, to su hormoni. Kada se tinejdžerski duh probudi, ništa ga ne može zaustaviti. To je kao virus. Infekcija u krvotoku. Konstantna zaljubljivanja. Ne razmišljaju u svojim glavama. Ne samo da ne razmišljaju, u njima sve gori. Hej, što tu radiš? Tata, pa došla sam po vodu. Sjećaš se, zalila sam gospođicu Densu. Mislim, Elsu, oprosti. Bojiš se da ću ti pobjeći? Ne, nego se zaljubiti. Što? Što? Ne, mislio sam zaljubiti se u grad. Čini mi se da misliš da će ti biti dosadno u Buenos Airesu. To nije istina. Olga će vjerojatno ispeći čokoladnu tortu, Jay će isplanirati lijepu zabavu za tebe. Pa, dovoljna mi je samo torta. Violeta. Što Violeta? Nije Jade stalo do mog rođendana. Čiji će prijatelji biti tamo u ostalom? Njezini ili moji? O, tako je. Ja i nemam baš svojih prijatelja. S obzirom da uvijek putujemo, ne stvaram baš prijateljstvo. Mora da je njezin avion već poletio. Nemaš pojma koliko želim biti tamo, da je pozdravim, da je poljubim, da je kažem koliko je volim. Ok, Anđi, hajde, učini to. Reci joj jednom za svakda koliko je voliš. Slušaj me, sazovi hitan sastanak odjela marketinga. Kako misliš nema nikog u marketingu? Dobro, a tko je ostao u firmi? Ti i ja?